to ne smiješ raditi. Ali onda u to isto vrijeme, na poluprivatnoj proslavi Božića u režiji ateista u novinarskom domu, pravoslavnog Božića, Pupovca i ostalih, dolazi Mali Sloba, ministar vanjskih poslova Srbije. I on ti koncelebrira tamo, kao Kaluđer. On ti je super. Taj čovjek je obožavatelj Putina i Rusije i prema njemu svaka Vučićeva riječ vrijedi. Dakle, to je u redu. Taj je dobar. Njega ćeš prihvatiti kao prijatelja i partnera, Malog Slova, štovatelja Arka. I to je legitimna pozicija. A u isto vrijeme pljuješ i švanaš hrvatske zastupnike, većinu hrvatskih građana i na kraju predsjednika u francuskim medijima. To je vrlo negativno.